Laku noć, štovani gledatelji. Večeras ćemo emisiju započeti sa početkom, nakon kojeg će slijediti sredina, poslije koje će nastupiti kraj. A između početka, sredine i kraja, bit će oni dijelovi koji idu između početka, sredine i kraja, pa predlažem da završimo, počnemo. Da počnemo, predlažem da počnemo. Ja sam Mirko Imbus. I odlučio sam poduzeti nešto u vezi sa svojom šećernom bolesti. I sa, što sam ono htio, sa svojom sklerozom. I problemima krvožilnog sustava, i kurijim očima, i permanentnom eksplozivnom dijarejom. I odlučio sam poduzeti to da sjednem na bicikl i da... biciklom do zdravlja. Eto. Prostite, da vas pitam, kojim putem do zdravlja? Tom, idete ovako, lijeve. No, lijeve pa onda desno. E Tom, onda do jednog raskršća, prva desno ne, nego ona druga desno isto ne, nego na tom treća lijevo. Tom. Onda ovako, ideš ravno pa do te bukve, onda od one bukve desno, pa nekih, tak, 300 metri ravno, onda... prva lijevo, ne, druga tako i samo ravno, e onda lijeve opet. Onda buš došel do one jedne krčme kaj se zove kod tri sofisticirana konzumenta alkoholnih i inih pića. To ti je jako dobra krčma, mislim divna, no. I možeš reći da sam treba tam postao pa bi ti dali popusta, ne? Onda produžiš još nekih, kao znam, tako 500 metri ravno, pa onda ideš lijevo, e na drugom onom zavoju tam ideš desno i onda kod prva, druga, kod semafora desno ne, nego lijevo. I onda opet lijeve, ne? I... nema boljeg početka od humanitarnog priloga, no doduše, sad smo već odmaknuli od početnog početka, ali ovo se još uvijek vodi kao početak emisije jer još nismo stigli do sredine, a sve prije sredine je početak, a poslije sredine je naravno kraj, ali daleko smo mi još od kraja, zato ćemo pogledati našu nepoznatu rubriku Poznato o nepoznatom. Spomenik neznanom junaku. Sve što je poznato o ovom nepoznatom junaku je... da niko ne zna tko je on i da je pao, ali se ne zna zbog čega. Laku noć. Toliko o poznatom i nepoznatom, a sada slijedi, potpuno me nepoznato što sada slijedi, ali vjerujem da vam je poznato to da je meni to nepoznato također. Dakle, pogledajmo, pitaj Boga šta. E onda kroz onaj kukuruz samo ravno, e onda kad dođeš do one šećerne repice, onda lijevo. Onda biš vidjel jedan veliki hrast i od njega odeš desno, pa onda samo ravno. E tom onda lijevo na negde sedmom semaforu kod treće kioska desno. Pa onda buš vidjel na jednom raskršću, buš vidjel da buš mogel opet lijevo. Pa odeš lijevo, pa poslije toga onda opet desno. Nastavljamo ravno, pa ćemo desno i onda opet ravno, pa skroz do kraja desno, pa lijevo, pa ravno i opet desno. Dok ne dođemo do kraja vremena, početka prognoze vremena... Dakle, najpametnije vam je da ponesete kišobran i toplu jaknu. Ako se pitate kako bi se sutra najprikladnije odjenuli, samo pitajte nas meteorologe. Mi uvijek imamo odgovore na teška pitanja. Danas je, ako niste znali, utorak, a sutra će biti srijeda, premda samo do ponoći. No, ako vas je zaboljela glava,
uvjerava vas da to nije zbog biometeoroloških uvjeta, nego zbog naglog skretanja na raskrižju u ljevo. Gledatelji dragi, noć vam laka bila. Krajnji dio završnice finalnog dijela kraja emisije daleko još pred nama. Ipak to nije razlog da se ne osvrnemo na netom viđeni završni kraj predzadnjeg središnjeg početnog dijela početka. Eto, i to smo obavili, sad možemo dalje. I kad dojedeš do indijanskog groblja, odeš lijevo, pa tako jedno 200 metri ravno i onda opet lijevo, pa lijevo, lijevo, lijevo. Kaj si ono pital ti? Zabravo sam. Pa pitao sam, kojim putem do... Pitao sam... Šta sam ono pitao? Pa kak bi ja znao koji si ti mene pital, dosti vrak, mislim, mater. Pa nema veze, ma fala svejedno. Idem ja, idem nešto popit. Šta si ono rekao, kojim je putem do krčme, ha? Koji sam rekao, ravno, ne? Da, pa onda malo desno kod semafora onoga, pa lijevo, tam do jednog makadama, onda kad ide ravno, onda ne boš došao nigde, nego da boš do asfalta došao, onda ideš desno, pa onda opet lijevo, ne? Središnji dio početka sredine emisije, samo što se nije primakao svom završetku, a mi ćemo započeti novo poglavlje završnog dijela početne sredine, početka sredine, i to jednim smiješnim vicom, pošalicom, vic koji će se razviti od svog nevinog početka preko logičnog zapleta do neočekivanog kraja. Jedan prosvjetiteljski, prosvjetarski, jeli, ministarstvo znanosti. Došla Jadranka, jeli, u školu na informacije i učitelj njoj pokazuje ocjene. Gleda Jadranka, a ima i što, jeli, gledati. Jedinica iz matematike, jedinica iz hrvatskog, jedinica iz prirode, iz glazbenoga. I Jadranki se oči ispune, naravno, jeli, suzama. Žalosno Jadranka uzdiše, pa plačnim glasom kaže: a, moj će sin pasti godinu, a na to će profesor: ajmo se kladit u 500 eura da neće. Da neće, aha, a onda ona: 500, a koliko je to marak? Dobro, a pred završetak početnog dijela sredine emisije u vaše domove ćemo odaslati artikulirane zvukove dvoje vokalnih solista, među kojima ima neka tajna veza za koju svi znaju. Kako si mogla bez mene da napišeš prolazno izvješće? Zar ti je postalo sve važnije? Zar sam se uzalud toliko skrivao? Da li sam nešto negdje pogriješio ili te povrijedio? Bez tebe morat ću ja, znam teško je, ti sudbino prokleta. I ne znam kako, ali potpuno nespremne nas je zatekao završni dio krajnjeg kraja završnog dijela emisije, pa ćemo vam morati reći hvala na pažnji i laku noć, pa do skorog viđenja.